Dubrovačke knjižnice Dubrovnik u sklopu obilježavanja Svjetskog dana knjige i autorskih prava za ovu manifestaciju u kojoj sudjeluju treću godinu zaredom pripremile su događanja kako za odrasle, tako i za djecu. I to u prostorima Narodne knjižnice Grad, Ogranka Mokošica, te u Znanstvenoj knjižnici. S time da ove godine po prvi put imamo i matineju, dakle za djecu, za onu baš vrlo mladu djecu. U 10 sati smo imali pričaonice organizirane u Narodnoj knjižnici u gradu i u Mokošici. Tradicionalni program ponudio je brojne izložbe, predavanja, pričaonice za djecu te prodajnu izložbu dubrovačkih izdavača. Cilj je da se i popularizira i da se njeguje kultura čitanja, knjiga kao takva, knjižnica, izdavaštvo, autori, prevođenje. Ove godine manifestacija nudi i neke nove sadržaje. Imamo i ove godine jednu projekciju filma povodom predavanja profesora Bastana, inspiriran upravo filmom, odnosno romanom Fahrenheit 451. Ove godine surađujemo i sa zatvorom dubrovačkim za kojeg skupljamo knjige za njihove štićenike. Uoči noći knjige obilježen je i Dan hrvatske knjige, što je izvrsna poveznica za promociju i poticaj na čitanje. Čitanje obogaćuje dušu i izvrstan je način za opuštanje, pa iako je lijepa, čitanje je navika koja je sve rjeđa.